Ivan i Ružica Franješević prikazuju svetu misu za pokojnog brata Mirka i sestre Anku i Ljubu. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga, Gospodin s vama. Draga braćo i sestre, slavimo danas u crkvi spomendan svetoga Alojzija Gonzage, koji je bio Isusovac, a posvetio evo svoj život brizi za bolesne, a isto tako i se bavio mladeži, pa je i zaštitnik mladeži. Na početku ove svete mise, Gospodinu priznajemo svoje slabosti i grijehe i zamolimo ga za oproštenje. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sa griješi vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, vas da djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Pomolimo se. Bože, darovatelju nebeskih dobara, Ti si u svetom Alojziju sjedinio i nevinosti pokoru. Daj da se ugledamo bar u njegovu pokoru, kad ga nismo slijedili u nevinosti. Po Gospodinu našemu Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, po sve vijeke vjekova. Čitanje druge poslanice svetoga Pavla apostola Korinčanima. Braćo, tko sije oskudno, oskudno će i žeti, a tko sije obilato, obilato će i žeti. Svatko neka dade kako je srcem odlučio, ne sa žalošću ili na silu, jer Bog ljubi vesela darivatelja. A Bog vas može obilato obdariti svakovrsnim darom, da u svemu svakda imate svega dovoljno za se i izobilno za svako dobro djelo, kao što je pisano. Rasipno dijeli, daje sirotinji. Pravednost njegova ostaje do vijeka. A onaj koji pribavlja sjeme sijaču i kruh za jelo, pribavit će i umnožiti sjeme vaše i povećati plodove pravednosti vaše. Tako ćete se u svemu obogatiti za svakovrsnu darežljivost koja se našim posredovanjem izvija u zahvalnicu Bogu. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Blago čovjeku koji se boji Gospodina. Blago čovjeku koji se boji Gospodina. Blago čovjeku koji se boji Gospodina i koji uživa u naredbama njegovim. Moćno će mu biti na zemlji potomstvo, na pravednu će pokoljenju počivati blagoslov. Blago čovjeku koji se boji Gospodina. Blagostanje i bogatstvo bit će u domu njegovu, njegova pravednost ostaje do vijeka. Čestitima sviće ko svjetlost u tami, milostiv, milosrdan i pravedan Gospodin. Blago čovjeku koji se uzda. On rasipno dijeli, daje sirotinje, pravednost njegova ostaje do vijeka, njegovo će se čelo slavno uzdići. Blago čovjeku koji se boji Gospodina. Aleluja. Aleluja.
blago onima koji riječ Božju zadrže u dobru i plemenitu srcu i donose rod u ustrajnosti. Aleluja. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima: pazite da svoje pravednosti ne činite pred ljudima da vas oni vide, inače nema vam plaće u vašeg Oca koje je na nebesima. Kada dakle dijeliš milostinju, ne trubi pred sobom, kako to u sinagogama i na ulicama čine licemjeri da bi ih ljudi hvalili. Zaista kažem vam, primili su svoju plaću. Ti naprotiv, kad daješ milostinju, neka ti ne zna ljevica što čini desnica, da tvoja milostinja bude u skrovitosti. I Otac tvoj koji vidi u skrovitosti, uzvratit će ti. Tako i kad molite, ne budite kao licemjeri. Vole moliti stojeći u sinagogama i na raskršću ulica da se pokažu ljudima. Zaista kažem vam, primili su svoju plaću. Ti naprotiv, kad moliš, uđi u svoju sobu, zatvori vrata i pomoli se svom Ocu koje je u skrovitosti, i Otac tvoj koji vidi u skrovitosti, uzvratit će ti. I kad postite, ne budite smrknuti kao licemjeri, izobličuju lica da pokažu ljudima kako poste. Zaista kažem vam, primili su svoju plaću. Ti naprotiv, kad postiš, pomaži glavu i umi lice, da ne zapaze ljudi kako postiš, nego Otac tvoj koji je u skrovitosti. I Otac tvoj koji vidi u skrovitosti, uzvratit će ti. Riječ Gospodnja. Pomolimo se Ocu Nebeskom, čiji nas je Sin Isus naučio kako trebamo darivati, moliti i postiti. Uli nam Oče Duha Isusove molitve, pravde i darežljivosti, molimo te. Budi ti, Oče, sa svojim milosnim srcem svjetlo svim kršćanima, molimo te. Obnovi, Oče, svojim duhom zemlju ranjenu grijesima i drugim različitim zlima, molimo te. Sve naše pokojne primi u svoje nebesko kraljevstvo, molimo te. Usliši, Oče nebeski, naše molitve i daj da se svi založimo za pobjedu Evanđelja u svijetu, po Kristu Gospodinu našemu. Blagosven si, Gospodine Bože svega svijeta, od tvoje darežljivosti primi smo kruh što ti ga prinosimo, ovaj plod zemlje i rada ruku čovječi postaće nam kruhom života. Blagosven si, Gospodine Bože svega svijeta, od tvoje darežljivosti primi smo vino što ti ga prinosimo, ovaj plod trsa i rada ruku čovječi postaće nam piće duhovno. Molite, braćo i sestre, da vam moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Ocu svemogućemu. Gospodine, daj da poput svetog Alojzija vazda čisti pristupamo nebeskoj gozbi, te se u ovom otajstvu duhovno obogatimo, po Kristu Gospodinu našemu. Gospodin s vama. Gore srca. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno da vazda i svagdje zahvaljujemo tebi, Gospodine sveti, Oče svemogući, vječni Bože.
Tebe slavi zbor sveti, njihova zaslužena nagrada, proslava je Tvoje milosti. Njihov život nam je primjer, njihov zagovor, pomoć, zajedništvo s njima, izvor pravoga bratstva. Mnogovrsno nam svjedočenje svetih pomaže u životnoj borbi, dok s njima ne postignemo neuveli vijenac slave po Kristu našem gospodinu. Istoga sada i u sve vijeke, sa zborovima anđela i svetih, odanom dušom tebi hvalu kličemo. Svet, svet, svet. Puna su nebesa i zemlja Tvoje slave, Hosana u visini. Blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodnje, Hosana u visini. Uistinu sveci Gospodine izvore svake svetosti, Tebe zato molimo, rosom Duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kalež, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kalež spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši u ljubavi zajedno s papom našim Franjom, biskupom našim Antonijem i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svi koji preminuše u Tvom smilovanju, privedi svjetlu svoga lica. Molimo te, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života, s blaženom Bogorodicom, Djevicom Marijom, svetim Josipom, s blaženim apostolima i svim svetima, koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, tebi Bogu Ocu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Djeca se Božja zovemo i jesmo, stoga puni pouzdanja molimo: Oče naš, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala, daj milostivo miru naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svakda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega, Isusa Krista. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima: mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daruj joj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Mir Gospodnji bio vazda s vama.
pružite mir jedni drugima. Jaganče Božji, Jaganjca Božjeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta, blago onima koji su pozvani na gozbu Jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da uniđeš potkrov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša. Pomolimo se. Gospodine, nasitio si nas kruhom anđeoskim, daj da ti vazda služimo neporočna života i poput svetog Alojzija trajno zahvaljujemo za tvoje darove. Po Kristu gospodinu našemu. Anđeo gospodnji navijestio Mariji. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Evo službenice Gospodnje,
zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. I riječ tijelom postala. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Moli za nas, Sveta Bogorodice. Pomolimo se. Milost svoju molimo te, Gospodine, uli u duše naše, da mi koji smo po anđelovu navještenju spoznali utjelovljenje Krista, Sina Tvoga, po muci njegovoj i križu, slavi uskrsnuća, privedeni budemo po istom Kristu, Gospodinu našemu. Gospodin s vama. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Idite u miru.